دارم سیما. Evo, ja sam se dobro da možemo krenuti. Točno je 10.30. Hvala najprije što ste došli. Evo, mi smo jutros postali poziv. Htio sam da napravimo jednu izvještajnu preskonferenciju i još nekoliko važnih informacija da vam prenesem. Najprije, evo, još jednom, dakle, hvala medijima svima što ste došli. Isto tako, želio bih zahvaliti svim sugrađankama i sugrađanima što su izašli na izbore, sa mjesne odbore. Zaista mislim da su važni izbori. Da nisu niti malo manje važniji od gradskih izbora i nekih drugih, jer zapravo, kao što često kažem, upravo ta politika od ozdo, dakle ona kvartovska prava, aktivna i aktivistička je zapravo pozitivna i ona otvara sva pitanja koja su važna za, rekao bih, uređenje grada, bolje prometovanje i sve skupa čime se bave mjesni odbori. Tako da zahvaljujem svim sugrađankama i sugrađanima koji su izašli na izbora. Isto tako čestitam svim izabranim vijećnicama, novim vijećnicama i vijećnicima svih naših mjesnih odbora, svima koji su bili kandidati na ovim izborima, jer znam da je to i biti odvažan i hrabar, posebno evo svim onima koji su kao nezavisni, bez nekakvih stranačkih okvira, izašli na ove izbore i pokazali da ljudi sa imenom i prezimenom konkretno mogu zaista puno toga promijeniti. Volio bih naravno da izlaznost bila veća. Ja ću vas samo podsjetiti, dakle, izlaznost 2016. je bila 13,45%, 2020. godine 12,5% i 2024. godine, ove godine, nekih 13%. Tu se vrtimo prosjek brojke malo iznad 6000, negdje 6500 sugrađana koji su izašli na izbore. Volio bih da je naravno izlaznost veća i na tome moramo svi poraditi, to je demokracija. Naravno, ljudi odlučuju hoće li neće izaći, ali bilo bi dobro da puno više izlazimo na ove izbore. Drago mi je također su prisutne bile sve stranke koje su u gradskom vijeću grada Pule, što su imali svoje kandidatkinje i kandidate i pokazalo se također da su aktivni. Rekao bih i naglasio naravno ponovno tu važnost nezavisnih lista, dakle da su ljudi izašli iz nekakvog prostora komocije, da se sami organiziraju i da pokušaju kroz kratko vrijeme zapravo što je moguće više se angažirati. Drago mi je da je bilo puno nezavisnih lista, čini mi se više nego ikada, što je dobar znak da ljudi sve više sami se organiziraju i da im stranke nisu privlačne kao prije, ali mi je drago također da su i stranke kao što su sve koje su u gradskom vijeću, i IDS, i Platforma Možemo, i SDP, i HDZ, evo, uspjeli na neki način i ušli sa svojim vijećnicama i vijećnicima u ove mjesne odbore. Zašto su važni ovi izbori? Moramo također reći upravo zbog komunikacije o potrebama građana, to ono je svakodnevna potreba, dakle, od uređenja ulica, situacija u ulicama, prometovanja, urednosti, svega onoga što gradska uprava mora uslužiti upravo mjesnim odborima. Vjerujem da će se tamo gdje je puno upitnika vijećnice i vijećnici dogovoriti. Ja moram reći da kad se radi o nezavisnim listama, da se dogodile mnoge promjene, posebno ću to politički reći, dakle da je IDS do sada imao 12 od 16 mjesnih odbora, s ovim izborima imaju 6 od 16 sigurnih mjesnih odbora, a u ostalim odborima su ili nezavisni ili će doći, vjerujem, do nekakvih pozitivnih, da tako kažem, koalicija koje će promijeniti puno toga u mjesnim odborima. Mi ćemo kao gradska uprava svima biti podjednako, naravno, na usluzi i što je moguće brže odgovarati na pitanja i posjećivati ih i razgovarati i rješavati njihove probleme. Meni su ti brojevi što se tiče IDS-a, jer evo čitao sam komentare, to jest naslove i od sinoć i od danas što se tiče uspjeha, vidim da su svi pobjedili. Moram reći da kada govorimo o brojevima, naprimjer za IDS 2016. godine imali su apsolutnu većinu u 15 mjesnih odbora od 16, 2020. u 12, a sada imaju u 6 od 16, to je jako važna po meni informacija. Meni je drago da su mnoge nezavisne liste uspjele, naborat ću Stari Grad, Štinjan, dobili smo vijećnike Gregovici, Šijani, Stoji, Kaštanjeru i Movidalu, mogu reći za one koji su bliski nezavisnoj listi moje. Također, odličan posao su napravili nezavisne liste i na Busoleru, Verudi, Novoj Verudi, Sisplacu. Evo, to je
Kad ukupno gledamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 mjesnih odbora i su nezavisne liste gdje će biti, vjerujem, i u vlasti što se tiče mjesnih odbora. Vidim da je dobar rezultat napravila i platforma Možemo i Hrvatska demokratska zajednica, a ide zasigurno najgori rezultat do sada i to je siguran sam znak u kojem pravcu će ići i ovaj grad, što je dobro nakon toliko godina. Moram reći isto tako da mi je jasno kako neki ljudi nisu bili kandidati, a žele biti kandidati za gradonačelnike, to su već za političke teme, pitanja, vjerujem da će se o tome također raspraviti i sigurno da kada krenete iz mjesnog odbora iz svoje ulice, da tu najprije vidite kako ljudi promišljaju i što možete promijeniti, tu biti angažirani, a potom onda zasigurno i u gradskom vijeću ako vas ljudi podrže. Siguran sam da će nakon godinu dana, što će biti ovdje lokalni izbori, mnogi od ovih vijećnica i vijećnika biti i u gradskom vijeću, ja bih to zaista volio. Mnogi mladi su se angažirali i evo stvarno danas sam htio upravo na takav način ovdje i nastupiti. Vjerujem da će biti i vaših pitanja i potpitanja, ali evo još jednom čestitam svima, zahvaljujem svima što je prošlo zaista s druge strane u demokratskom tonu, nije bilo zamjerki koliko čujemo od strane povjerenstva, su ljudi zaista iz svih političkih opcija bili u tom demokratskom duhu i također hvala im svima što je Pula s te strane pokazala opet da se radi zaista o jednoj dobroj demokratskoj proceduri. Evo, što se tiče mjesnih odbora, toliko, siguran sam da će biti pitanja. Kad smo već kod mjesnih odbora, podsjetit ću da smo mi uveli jedan novi oblik sufinanciranja mjesnih odbora, to je participativno budžetiranje, pa kad smo kod toga doći do promjena u uređenju dijela dječjeg igrališta na Gregovici. To je jako po meni važna informacija upravo za stanovnike toga dijela grada, jer ćemo ukloniti sprave dječjeg igrališta koje je smješteno u Mutirskoj i premjestiti ga u blizinu fitness zone u Šumici Gregovica. Što tiče Verudele, važna informacija, kreće uređenje javnog parkirališta, sadimo 25 stabala i preko 500 sadnica različitog zelenila, duž spomenute pješačke zone koju smo uredili, dakle uz Art Park. I također nova informacija što tiče ozelenjavanja uz zaobilaznicu, sadimo novi drvored nasuprot današnje četverotračne prometnice, dakle 150 sadnica pinije i preko 1500 različitih drugih sadnica. Mislim da je to važna također informacija vis-a-vis sadnje stabala i naših zelenih politika. Evo, ja sam htio informativno danas proći to, da li će biti vaši pitanja, bit će mi evo drago da o tome porazgovaramo. Vidim da velim po komentarima, analizama, da neke analize stoje, i to je u redu, dakle IDS je relativni pobjednik ovih izbora, naravno, međutim njihove brojke su u ogromnom padu, a drago mi je da je toliko nezavisnih, gotovo 30, čini mi se 5 vijećnika nezavisnih u različitim mjesnim odborima. Evo, toliko od mene, vi sad ako imate pitanja budite slobodni. Evo, hvala. Evo, ja bih pitala, izvolite. Dosta zamjerno je bilo da je premala reklama bila za te mjesne odbore, da li to možda ide u džep gradskoj upravi ili isključivo strankama? Da li ste možda vi više mogli napraviti na animaciji građana? Jer su ljudi komentirali da nisu bili upoznati uopće o čemu se radi. Pa uvijek isto, gradska uprava ide u tom dijelu što se tiče promocije izbora i tako same kampanje, dakle ono što mi tu zakonski možemo, i u smislu dozvola, štandova, tako, korištenje javnih površina, tako tu nije bilo upitnika nikakvih, da pače sa svih strana što se tiče političkih opcija, tu za nas nije bilo upitnika. Što se tiče promocije, mislim da je na svim opcijama da tu budu aktivne i evo vidjeli ste oni koji su bili aktivniji, oni su uspjeli i privući, čini mi se, veći broj građana, s tim da naravno isključujem političku i stranačku mašineriju, pogotovo IDS-a koji tu tradicionalno imaju svoje biračko tijelo koje naravno da poštuju, to su sve naši sugrađanke i sugrađani i tu su odradili svoj dio posla svi koliko su mogli maksimalno ili napraviti sa svoje strane. A gradska uprava je napravila sve što je mogla u svojim okvirima svojih zakona i zakonitosti i to je to. Okay. Tako da li možete reći koje su to nezavisne liste koje su bliske vama, koje ste spomenuli, i kako komentirate ovo što ste spomenuli kandidate za gradonačelnika, pa na koga se to odnosi? Pa ovako, dakle što se tiče lista koje su bliske našoj nezavisnoj listi s kojima evo i surađujemo i radimo, je naravno lista Starog grada ovdje koja je pobijedila uvjerljivo kao i kolege u Štinjanu, kolegice iz Gregovice, iz Šijane, Stoje, Kaštanjera, Movidala, a naravno da smo suport i ostalima,
koji su se angažirali i na Verudi. Dobro radi ekipa na Busoleru, kao što sam rekao, evo novi ljudi na, u Novoj Verudi, na Sisplacu, mi ćemo biti potpora svima. Ja bih zaista volio politički da se nezavisne liste ovdje, koje su po mjestima odvojene na neki način, okrupne jeli, ili ujedine kao hoće, da to bude jedna upravo priča koja će biti za iduće odbore, za iduće izbore, ali isto tako sigurno će biti još kandidata koji će sami stvarati svoju, vjerujem, nezavisnu priču s ove gradske izbore. Ja sam rekao ovih 7 mjesnih odbora gdje smo mi dobili vijećnike ili pobijedili, što je za nas odličan rezultat. Mi niti imamo stranku, niti se liste mogu zvati mojim imenom, niti imamo novca za financiranje kakvih kampanja. To se bazira na razini ovih letaka, posebice Stari Grad, Štinjan. Ostalim ljudima sam zahvalan što su se angažirali zaista i što će pomoći. A siguran sam da će jedan dio njih sudjelovati i u vlasti. Ja ću vam reći dakle, da 6 odbora ima IDS sigurnih, i to je posve jasno, dakle imaju Arenu, Montezaro, Stojuš, Janu, Valdebek i Veli Vrh, međutim siguran sam da u svih ostalih neće više biti na vlasti. Bili su na 12 zadnjih izbora, 16, mislim da će ostati na 6, može se promijeni gore dole jedna brojka, ali ja sam siguran da će na ostalima, zato evo predlažem svima da zaista razgovaraju i da, evo ne znam, mnogi su postigli dobre rezultate i u ostalim mjesnim odborima i platforma i stranke, da će moći razmisliti u kojem smjeru će moći ići. Evo. Za kandidate neću spominjati imena, vi znate ko se već kandidirao, ko je objavio kandidaturu, mislim da je to dovoljno govori o nehrabrosti pojedinaca koji evo su glasni kad treba nešto komentirati, međutim kada treba evo, biti aktivan, skupiti makar 7, 9 ili 11 ljudi, zavisi kojem mjesnom odboru pripadate, nema ih. Pra tome, mislim da su tu imali priliku pokazati se kako mogu raditi, da je to dobar start. Govorim iz svog iskustva također. Tako je bilo kad smo mi kao nezavisni krenuli iz Starog Grada. Možete reći koji su ti ljudi? Neću spominjati imena. Dakle, neću im davati reklamu sigurno. Bila je jedna inicijativa da se poveća budžet za mjesne odbore. Da li će se to sad? Dakle, mi smo povećali kroz ovo participativno budžetiranje, to smo već bili rekli, čini se ste baš i vi pitali, bilo je 100.000 kuna plus participativno 120.000 kuna, zapravo 120, participativno 100, ispričavam se. I naravno da bismo išli u smjeru povećavanja tih iznosa, vidjet ćemo sada što će donijeti to participativno za ovu godinu. Mislim da je to dobro jer onda ljudi predlažu projekte, glasaju za njih, aktivni su i tako dalje. Prema tome, evo, vjerujem da će to biti dobar zamašnjak i za nas kao gradsku vlast. Međutim, ne bih koristio izbore do godine da kaže da sami ulažemo više u mjesne odbore. Mi ćemo napraviti jednu mapu, ja se nadam do polovice ove godine, gdje smo mi zapravo ulagali u svaki mjesni odbor kroz ove 3 godine. Tu će se vidjeti da, a mjesni odbori su aktivni, angažirani ljudi, mi ćemo im biti suport svim onim njihovim pitanjima koje oni imaju. Ne možemo sve probleme naravno riješiti, ali sam siguran da smo na dispoziciji da mogu uvijek komunicirati. Evo, to je, ovo daje nadu, ovi izbori po meni daju nadu da će ta komunikacija biti još brža nego što je bila. Pitanja? Ako ne, sami ste spomenuli taj veliki značaj tih izbora, međutim ta izlaznost je, mislim, mizerna, 12,9%. Što konkretno napraviti da probudimo građane? Pa možda, evo, ja ću se nadovezati na ovo pitanje, možda i gradska uprava može više pomoći u tom smjeru, u smislu promocije izbora, političke stranke. Ja ne znam koliko je političkim strankama u interesu, reću konkretno ovdje, na primjer, evo, relativno pobjedniku IDS-u, koliko je u interesu da se što više reklamiraju ti mjesni odbori, ne znam. Vjerujem da će tu puno veći zamašnjak dati nezavisne liste, koje zaista onako gura i imaju puno više entuzijazma da se izađe na te izbore. Oni su stvarno, i to zaista mislim, važni izbore, zaista rješavate ono što mi kažemo sitnice, ali koje živo znače i to se može popraviti. I uloga je naravno sigurno i da mediji budu u tom smjeru potpora da više reklamiraju same te izbore. Govorim sad načelno, evo, vjerujem da će se ljudi tu pomaknuti u smjeru pozivam da se poveća postotak, isto tako i za gradske izbore izlaznost bila koliko, ne znam, 40% ili možda manje, i tu bi trebalo biti veće, kako govorim, nacionalnim izborima i tako dalje. To je sad pitanje naših promišljanja, razočarenja građana političarima, politikama, to je sad ono na šira tema. Volio bih zajedno da kao društvo puno više sudjelujemo na izborima, sigurno bi mnogi rezultati bili drugačiji. Da se stvori neki budžet i za kakav referendum, možda za kakve lokalne izbore i sve ostalo, i da imate mjesec dana unaprijed, svaki put kad je neki događaj, da grad podrži i pozove svoje građane da izađu. Dobro, kažem, mi smo napravili sve... Ono u budžetiranju jednostavno nije, ali
pretpostavljam da postoji neka sredstva. Ma sigurno ćemo poslušati dobre savjete i tu se angažiraju da pače, ali ovo je dobar znak da je toliko ponavljanja nezavisnih ljudi se angažiralo i drago mi zbog toga. Evo, tako da svi su ti ljudi različitih političkih pogleda, ali svi imaju istu ljubav prema gradu. Mislim da je to početak i kraj. Evo, dobro. Hvala vam najljepša, doviđenja.